Povodom 21. obljetnice nestanka generala HVO-a Vlade Šantića najavljena je mirna prosvjetna povorka. Zato što moja obitelj zaslužuje istinu, pravdu i smiraj, procesuiranje ratnog zločina i kaznu za počinitelja, da se nikome ne dogodi. Iz Mostara ćemo 8. ožujka poslati jasnu poruku prema tužiteljstvu Bosne i Hercegovine, Federalne uprave policije i Uredu za nestale, da dovrše svoj posao i svekoliko javnosti Bosne i Hercegovine i susjedstva, posebice mladim ljudima, da ne smijemo zaboraviti one koji su branili svoj dom i pravo na slobodu. Sinu nestalog generala Šantića potporu u organiziranju mirnog skupa dale su i braniteljske udruge. Donatori sa obitelji Šantić, podrška Duje, naš član. Ništa, niko nije radio ništa 20 godina, pa evo, pala nam je ideja da malo pokušamo i na taj način, jel, da se digne ta, onaj, na nivo neki veći i da malo da damo do znanja da se nije zaboravilo. Mirna prosvjedna povorka održat će se 8. ožujka u 12 sati na rondovu, a sa skupa u Mostaru bit će poslana poruka tužiteljstvu BiH i Uredu za nestale.